Crkva Trojstva, selo Zaborovje, Tverska oblast, Rusija. Ovo je područje zimi vrlo hladno, ali u zgradi crkve uopće nema grijaćih uređaja. Građevinci nisu napravili niti jednu peć. Zimi će ljudi u ovom hramu umirati od hladnoće. U pravoslavlju postoje vrlo dugi crkveni obredi. Svećenstvo je moralo prilagoditi prostorije za hladno godišnje doba. Na ovom mjestu postavili su metalnu peć. Dimnjak je bio proširen prema gore. Morao sam probušiti rupu u zidu hrama. Da se dimnjak izvede van. Tajanstveni su putovi Gospodnji. Čovjek je igračka slabe volje u rukama bogova. Zašto me tjerati da se penjem po zidovima? Da Bog ovdje ne uzgaja drveće, kretanje bi bilo mnogo lakše. Pokušat ću prići bliže. Ovdje se sve ruši, cigle se tresu pod nogama. Ali Bog želi ljudima pokazati pravu prošlost. Dakle, moram izvoditi opasne akrobacije. Pogledajmo pobliže rad grešnika. Kakva užasna rupa. Mnogo je cigli izbijeno iz zida. Ovdje postaviti dimnjak. Očito ovu strašnu rupu arhitekt nije planirao. Rupa se morala probušiti nakon klimatskih promjena. Povjesničari ne žele reći da je u prošlosti ovdje bilo toplo tijekom cijele godine. Moram se pažljivo vratiti. Gospode, zašto si uzgojio ovaj prokleti grm? Kad je ova crkva sagrađena, u Rusiji nije bilo zime ni hladnoće. Ali onda se dogodila klimatska katastrofa. Morali smo postaviti peći i razbiti zidove da uklone dimnjake. Povijest, znanost i vjera skrivaju činjenicu klimatskih promjena u nedavnoj prošlosti. Ali imamo čvrste dokaze.